ovršeni, blokirani, iznevjereni od sustava, prevareni, na rubu egzistencije, pred odlukom da ovu zemlju napuste, od svega zapravo odustanu. A može li se sve to preokrenuti? Možemo li stvoriti prostor u kojem će se vas slušati, na vaša pitanja odgovarati, vaše probleme rješavati, učiniti sve što kao društvo, institucije, države imamo obavezu? Prostor gdje vam neće okrenuti leđa, gdje odgovor ne možemo ništa učiniti nije izbor, već izazov da se za vas borimo jače. Sa pitanjima nastavimo u nedogled, svakodnevno, uz vas. Ako vas nitko u ovoj državi ne želi slušati, to ćemo učiniti mi. Ovo je vaš stolac. Ispričajte vašu priču cijeloj Hrvatskoj. Uzmite svoju sudbinu u svoje ruke. Jedna emisija, jedan problem, jedno rješenje. Revizija, uskoro.